Gradonačelnik Zvornika Zoran Stevanović izabran je za novog predsjednika gradskog odbora SNSD-a Zvornik. Stevanović će naslijediti doktora Lazara Prodanovića koji je 18 godina bio na čelu Zvorničkog odbora. Ovaj grad važan je centar Republike Srpske, a zahvaljujući podršci vlade njegov razvojni put biće nastavljen, poručeno u Zvorniku. Cilj nam je, kao i uvijek, da popravljamo uslove života naših sugrađana na ovim prostorima. Imamo dobru saradnju i ozbiljnu podršku i predsjednika gospodina Dodika i premijera gospodina Viškovića, predsjednice gospođe Cvijanović. Očekujem da projekti koje smo nacrtali u periodu koji dolazi budu svi realizovani. Vjerujem da i 10 narednih godina pripada SNSD-u, zato što o tome ko će voditi grad uvijek odlučuje narod. A narod je ovdje u gradu odlučivao uvijek i podržao SNSD. Danas sigurno možemo se pohvaliti sa činjenicom da smo u tim godinama, dakle neki 15. godina, preko 130 miliona maraka iz sredstava javnih prihoda Republike Srpske upućeno ovdje u razne projekte, kao i neki 70 miliona maraka kroz razvojnu investicijnu banku.